ovdje je posebno lijepo. Ljepota se ne može opisati. Sunce, kamen, nevjerovatne boje, sve je upečatljivije i jasnije. Priroda je maštar, to je najveći na svijetu. Osjetimo i list i tlo, vidimo nepregledan horizont. Vjetar sa obližnjih planina, Bjelopoljske kotline, tako je čaroban. Pretvara se u čaroliju vila kao u bajkama. Škola je darovana prelijepim pejzažima koji ostaju duboko sjećanju svakog djeteta. Moja škola je tu! Postoje mjesta na ovome svijetu gdje su zidovi zamijenjeni, ljepotom krošnji u našem horizontu. Postoje krajevi gdje se uči od zemlje, plaveti, stabala i vode, više od bilo koje lekcije. Teče i teče, teče je na slap, što njen znači moja mala kao. Gle, jedna duga u vodi se stvara i sja i dršće u hiljadu stara. Taj je samo slap, ne ga osjeti i moja kaplja pomaže ga čati.